77%. Toliko bogatstva prosječnog Hrvata leži u jednoj jedinoj stvari – nekretnini. To je više nego bilo gdje u Europi. I sad zamisli što se dogodi ako ta vrijednost padne za 40%. Preko noći. To nije science fiction, to se već dogodilo, 3 puta. Ovo nije video za ekonomiste, ovo je video za tebe. Ako imaš stan, ako otplaćuješ kredit ili ako tek razmišljaš o kupnji. Tržište nekretnina u Hrvatskoj raste već 10 godina bez prestanka. Cijene su skočile preko 90%. Stan u Zagrebu danas košta 3.500 eura po kvadratu, u Splitu skoro 4.000. A prosječna hrvatska plaća 1.437 eura. Račun ne ide i kad račun ne ide, nešto pukne. Kad kažemo pad tržišta, to može značiti 3 stvari. Scenarij 1. Blagi pad. Cijene padnu 10 do 15%. Tržište se ohladi. Za godinu dvije se vrati na normalu. Neugodno, ali preživljivo. Scenarij 2. Ozbiljan pad. Cijene padnu 20 do 30%. Ljudi koji su kupili na vrhu odjednom duguju banci više nego što im stan vrijedi. Bankama rastu loši krediti. Građevinske firme staju. Scenarij 3. Potpuni krah. 40-50% pada. Ekonomija se zaustavlja. Ljudi gube poslove, gube stanove, gube sve. I prije nego kažeš, to se ne može dogoditi. To se dogodilo 3 puta u zadnjih 35 godina. U 3 različite zemlje. Krenimo redom. 1988. godine. Japan. Mali komad zemlje ispod carskog dvorca u Tokiju vrijedio je više od cijele savezne države Kalifornije. Japan je u 80-ima bio u potpunom ludilu nekretnina. Cijene su rasle 20-30% godišnje. Svi su kupovali, banke su davale kredite svakome. Ljudi su se zaduživali da kupe stanove koje će preprodati za 6 mjeseci s profitom. I onda, 1991. balon je puknuo. Cijene su počele padat i nisu stale. 30 godina kasnije, nekretnine u Japanu još uvijek nisu dosegle razinu iz 91. 30 godina. Cijela generacija Japanaca je kupila stanove na vrhu i nikad se nije oporavila. Ali dobro, Japan je daleko. Što je s Europom? 1990-ih Španjolska je ušla u euro i doživjela eksploziju nekretnina. Gradili su se čitavi gradovi koji nikad nisu dobili stanovnike. Banke su dijelile kredite kao letke. Mladi Španjolci su se zaduživali do grla jer su svi govorili isto. Nekretnine samo rastu. Zvuči poznato? 2008. sve je puklo. Cijene su pale 37% u sljedećih 5 godina. Pola milijuna Španjolaca je izgubilo domove. Nezaposlenost mladih je prešla 50%. A oni divni novi gradovi stoje prazni i danas. Zovu ih gradovi duhova. I onda je tu Irska, keltski tigar, kako su ga zvali. Dublin je bio jedan od najskupljih gradova na svijetu. Gospodarstvo je raslo nevjerojatnom brzinom. I onda pad. Brz, brutalan, potpun. Nekretnine su izgubile 50% vrijednosti. U roku od 2 godine. Stan koji si kupio za 200.000 eura odjednom vrijedi 100.000, a kredit i dalje stoji na 200.000. Duguješ banci više nego što tvoj stan vrijedi. To se zove biti pod vodom. I 100.000 Iraca se našlo upravo u toj situaciji. I sad dolazimo do pitanja koje te dovelo u ovaj video. Što je s Hrvatskom? Pogledajmo činjenice. Cijene nekretnina su porasle 91% u 10 godina. Zvuči kao Japan? Malo. 77% bogatstva Hrvata je u nekretninama. To je najviše u cijeloj Europi. Prosječan Hrvat zarađuje 1.437 eura mjesečno, a prosječan stan košta 250.000 eura. To je omjer koji ne postoji u normalnom tržištu. A svi ponavljaju istu rečenicu. U Hrvatskoj nekretnine uvijek samo rastu. Ista rečenica, ista logika. Japan, Španjolska, Irska, svi su govorili isto. Ali, i ovo je bitno, Hrvatska ima neke razlike.
Puno transakcija je u gotovini, što znači manje prezaduženosti. Turizam drži potražnju na obali i ekonomija je stabilnija nego što je bila. Dakle, hoće li pasti? Istina je, nitko ne zna sa sigurnošću. Ali znakovi upozorenja su tu i ignorirati ih bi bilo glupo. Dobro, dosta strašenja. Što zapravo možeš napraviti? Prvo, nemoj držati sve u nekretninama. Razmisli o diverzifikaciji. Dionice, fondovi, čak i štednja. Drugo, ako kupuješ, kupuj s glavom. Ne kupuj stan jer ti je agent rekao da će cijena samo rasti. Treće, imaj financijski jastuk. Ako tržište padne, oni koji imaju gotovinu su kraljevi. Nije problem pad cijena. Problem je nemati izbor kad cijene padnu. Nitko ne zna hoće li tržište pasti sutra, za godinu ili za 5 godina. Možda neće pasti uopće. Ali svako tržište koje raste bez prestanka jednog dana stane. To je zakon gravitacije ekonomije. Oni koji su bili spremni, preživjeli su, a oni koji su vjerovali da su nekretnine magične, oni su izgubili najviše. Nemoj biti taj. Budi spreman, budi pametan i budi informiran. Ako ti je ovaj video otvorio oči, klikni pretplatu i zvono. Sljedeći tjedan objavljujem video o 5 konkretnih koraka kako zaštititi novac ako tržište padne. To je video koji ne smiješ propustiti. A ako poznaješ nekoga tko upravo razmišlja o kupnji stana, pošalji mu ovaj video. Možda mu upravo spašavaš životnu ušteđevinu. Vidimo se u sljedećem videu.